I neka se krije, za jedno smo, koga ništa smije, prema druga treća. A narodno veselje u Matinoj rodnoj Blatnici i ove godine trajalo je do ranih jutarnjih sati. Skupio je mate rekordan broj prijatelja, ali kaže to je dijelo njegovih Blatničana. Nije to mate Vulić, to je dijelo svih naših Blatničana, dakle mojih prijatelja, sumještana, svih ljudi koji su se dragovoljno uključili u akciju. Šta će jedan mate Vulić na ovakvom projektu? Apsolutno ništa. Na neki način to je jedna dobra sinteza. Mog nekog odnosa s mojim kolegama koji je prijateljski, kolegijalni, gdje se uvijek humanitarno jednim drugim pomažemo, to je tako nastavak ovdje, baš u Blatnici te priče, ali da nešto napravite ovako malo veće, bez tih ljudi, bez svakog od njih na svoj način, nema šanse. A zajedničkim snagama Blatničke note dobrote uspješno se, kako i sam naziv kaže, u duhu humanosti, organiziraju već 7. godinu za redom. Ovogodišnji prihod namijenjen je za uređenje dvorišta i okoliša mjesne crkve, pomoć potrebitim pojedincima, udrugama, za gradnju škola, crkava, zaštitu hrvatskih kulturnih dobara i za druge svrhe. Ova manifestacija ime Blatnice, ali i cijele općine Čitluk pronijela je diljem zemlje i inozemstva. Blatnica je postala okupljalište ljudi iz ne samo Hercegovine, nego i cijelog svijeta. Mnogi ljudi planiraju godišnje odmore kako bi bili na ovome koncertu ovdje u Blatnici. To bi posebno istakao i humanitarni karakter ovoga koncerta. Zahvaljujući organizacijskom odboru i u prvom redu našem Mati Buliću, ovaj koncert je izuzetno dobro posjećen, a dio prihoda od ovoga koncerta svake se godine izdvaja za humanitarne svrhe. Čitluk je velika općina, velika sredina. U Čitluk se veže puno toga što se zove dobrota. U Čitluku je i Međugorje. Nema veće općine na svijetu, nema veće grada i mjesta na svijetu. Ja sam presretan da evo već tradicionalno se okupljamo ovdje. Mate se svojim prijateljima uistinu napravio jedan poseban ambijent i s jedne strane crkve i sa ove naše strane, gdje vidite koliko uzvanika ima svake godine, teško je čak više dobiti mjesto ovdje, ali ono što je najvrednije, to je opet jedna snaga zajedništva među Hrvatima i ne samo Hrvatima, tu dođu dobri ljudi iz čitavog svijeta, iz čitave Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske. I ono što me veseli, raspoloženje, ambijent, ono što baš nam treba pozitivno. I uvijek su tu one note dobrote, uvijek se napravi jedno dobro djelo za nekoga koji potrebi. Tako da evo, nemam što drugo nego biti sretan da drugu godinu zaredom sam i pokrovitelj ovakve manifestacije i nastavit ćemo to dalje. Duša mi je prazna bez tebe. Čitluk i svoju Blatnicu. Kako mate, tako i brojni drugi ljudi iz dijaspore vratili su se ovih dana. Zajedno s domaćinima u rodnom kraju družili su se i zabavljali. Super, koji svake godine. Ne. Pozdrav za Hercegovinu i Srednju Bosnu. Dolazim iz Austrije i baš mi je drago što sam danas ovdje i pozdravljam svoju obitelj. Baš sam iz Zagreba, ovdje sam sa roditeljem i sa bratom. Evo, koliko se sad traje ovo sve, sviđa mi se, relativno je zabavno, hrana je dobra, muzika je dobra i život je evo, uzbudljiv. Sa Širokog živim u Austriji i evo, došli smo malo na godišnji i sada uživamo u ovoj večeri. Odlično se osjećam. Meni je ovdje ekstra, sve mi se sviđa, najviše volim Matu Bulića i Miju Dimešić kad pjevaju i atmosfera je odlična. Ovo je drugi put, a večera sam zbog opće opasnosti i drama mi se sviđa. Dolazimo često,
kako nam pjeva zet Mate Bulić od mog pokojnjeg oca, ono, razumijete. Bravo, prva liga, nema šta reći. Domaćini, svaka čast, koji svake godine evo dolazim, blizu sam tu Široki Brijeg, odlično je, drago mi je, ima puno mladosti, zabavljamo se, odlično nam je, šta da kažem, pjesma, prijateljstvo, zajedništvo, to nam i treba, to je to. Trenutno sam prvi put ovdje, stvarno je prekrasno, cijeli kraj je prekrasan, jedno neponovljivo iskustvo i evo radujem se i nadam se da ću ponovo sljedeće godine doći ovdje. Super mi je, i idem već par godina za redom i uvijek su neki možda novi pjevači i stvarno super, je stvarno odlična atmosfera i odlično. Pa divno je ovdje, bili smo već dosta svake godine i tako, super je. Ponosno, znate ono staru, svud je poć kući doći. Prema tome, gdje vam ima ljepše među svojim narodom, svoje Blatnici. Pa ja sam tu nekad bio kao dijete, igrao se, da ne govorim, i sve poslove radio kao i svi ovi danas ovdje, njihovi očevi, sestre, braća, prijatelji, rođaci itd. Dakle, ja sam samo jedan od Blatničana. A uz Matu Zvijezda večeri gotovo neprestano okružen obožavateljima, svakako je bio izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. No već godinama Blatnicu ovom prilikom posjećuju i svojim nastupima uveseljavaju i brojna druga poznata imena iz društvenog, političkog, crkvenog, kulturnog i javnog života iz cijele Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Pa uvijek je lipo, tu smo mi već 5-6 puta nastupili. Mate je naš stari friend, stari kolega, poznamo se 25 godina, nema razloga da ne dođemo, jel? Vrlo rado. Evo vi, kazali ste rođeni Mostarac, ovdje ste u blizini svog mjesta. Ja sam rođen 1966. godine u Mostaru, ali već 69. smo se preselili u Split, volim Mostar. I pozdravljam sve naše drage gledateljice i gledatelje. Godinama već sam tu, zato što jednostavno to podržavam i jako cijenim, poštivam Matu. Evo, s time ja mislim da je najljepše kad neko razdvoji svoje vrijeme i posveti ga drugoj osobi. Evo, ja sam razdvojila svoje vrijeme za njega i za Hercegovinu i tako sam jako sretna što sam tu. A svi koji su imali sreću sinoć biti tu u Blatnici, vjerojatno će ovu večer dugo pamtiti.